Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanalu Umjetno življenja. Danas ćemo razgovarati o toksičnim obiteljima, ali u zapravo o jednoj tipičnoj dinamici u toksičnoj obitelji, a to je e, znači, pripisana uloga zlatnog djeteta i crne ovce. E, o čemu se tu radi? znači već smo pričali o toksičnim obiteljima i ono što je znači, što sam već spomenula u tom inicijalnom videu jest da kod toksičnih obitelji je tipična situacija da e, jedno dijete ima znači pripiše mu se uloga zlatnog djeteta to je dijete koje je preferirano koje je uvijek dobro koje je uvijek nekako pretpostavljeno onom drugom, onom drugom ako je u obitelji dvoje djece E, znači, to omiljeno dijete je e, u interpretaciji narcisoidnog roditelja e, nema mane da ne kažem jel Nasuprot preferiranog zlatnog djeteta jest crna ovca. Znači, to je e, dijete koje e, je zapravo e, kom se Pripisuje odgovornost za sve. Znači, crna ovca je dijete koje je uvijek krivo i uvijek je krivo za sve. To je dijete koje nikad nije dovoljno dobro. Znači nije nužno znači, crna ovca ne znam, loš, dijete koje je loš u školu ili ne znam, dijete koje je problematično. To može biti. Jedno vrlo čak izvrsno dijete u smislu tih nekih rezultata bilo u školi, bilo u sportu, bilo u društvu, međutim, doma ispred narcisoidnog roditelja ili narcisoidna oba roditelja, to nikad nije dovoljno dobro. Znači, to vam je ne znam ona situacija kada dijete iz testa dobije pet minus i onda mama ili otac kažu kao Pet minus, zašto to nije čista petica? Znači, poanta je da dijete nikad nije dovoljno dobro i uvijek je odgovorno za sve. Ako razumijete manipulaciju od strane Narcisa, vi već vidite da se tu radi o tipičnoj tipičnoj triangulaciji. Znači šta je dinamika ovakvog odnosa? Dinamika je u tome da roditelj stvori dvije suprotstavljene strane, znači mi imamo s jedne strane zlatno dijete i s druge strane imamo crnu ovcu i kroz ove pripisane uloge zapravo mi dobivamo da se ta djeca budu u konstantnom sukobu. Jer o čemu se radi? Zlatno dijete može razviti stav superiornosti u odnosu na crnu ovcu i čak može biti toliko izmanipulirano da podržava narcisoidnog roditelja u tom fakat zlostavljanju crne ovce. Na ovaj način će se jako često i jako lako razviti narcisoidni poremećaj ličnosti, znači u sljedećoj generaciji. Znači, zlatno dijete jako često postane narcisoidno, mada ne uvijek. A e, s druge strane, crna ovca osjeti nepravdu i e, može izravno, a može pasivno izražavati apsolutno nezadovoljstvo tom situacijom i smatra da, e, obzirom da je u nepravednoj poziciji u odnosu na zlatno dijete, e, naravno da će e, stvoriti rezigniranost i ogorčenje i zapravo to će biti osnov za buduće konflikte. Ali šta se zapravo događa? Dvije su prostavljene strane, znači i zlatno dijete i crna ovca, e, se bore za naklonost roditelja i kroz taj sukob znači narcisoidni roditelj dobiva hranu znači hrani se znači sa oba kraja znači jer eh, ono što znamo za eh, što je tipično za narcisi, jedni poremećaj ličnosti znači narcisi se uvijek hrane pažnjom. Uvijek se hrane pažnjom. Ta pažnja može biti i pozitivna i negativna. Za narcisa je irelevantno. Bitno je da postoji reakcija. Znači, narcis će se uvijek hraniti vašom reakcijom. Ma kakva ta reakcija bila. I sve dok vi dajete reakciju, narcis dobiva. Tako da nemojte to zaboraviti. I da se razumijemo, znači mi kad smo odrasli, mi možemo razumijeti ovu dinamiku, mi je možemo prepoznati i mi možemo svjesno izaći iz ovakve dinamike. Međutim, strahota toksične obitelje u tome što je dijete u istinu prvo nejako, drugo ne razumije što se događa, a treće, što sam već rekla, dijete tu je roditelj Bog vi boga ne dovodite u pitanje bog je uvijek ispravan znači ako vas roditelj tretira pogrešno vi ćete preuzeti odgovornost za to i vi ćete znači, reći nešto ja ne radim dobro odnosno nešto sa mnom ne valja i to je problem naravno ono što sam primijetila da često ljudi ne razumiju u potpunosti Uh, u nekim situacijama uh, su ove uloge vrlo jasno diferencirane i vrlo su čvrste. Znači, uvijek je jedna osoba uh, zladno dijete, a druga osoba je crna ovca i znači ta uloga se ne mijenja. Međutim, mnogo češći slučaj, i to je ono što dodatno stvori konfuziju kod žrtava, uh, je da se uloga zlatnog djeteta i crne ovce zapravo mijenja ovisno o situaciji poanta jest da zlatno dijete će uvijek biti ono dijete koje će ugoditi jednom roditelju a crna ovca je uvijek ono dijete koje će se pobuniti i samim tim znači te uloge se mogu mijenjati. Isto tako ono što ja uvijek govorim, ove uloge zlatnog djeteta i crne ovce nisu nužno prisutne, znači nisu prisutne samo u obiteljskoj dinamici, one, su one mogu biti prisutne na, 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 svim, svim razinama odnosno. Znači, bilo da se radi o partnerskim odnosima, bilo da se radi o široj familiji, e, bilo da se radi o, poslov, o odnosima u poslu. Znači, dinamike, znači, princip dinamike je uvijek, uvijek isti. Što bi rekao Balažić, princip je isti, sve su ostalo nijanse. Znači, onog časa kad vi znate prepoznati, vi ćete se znati postaviti, odnosno udaljiti iz te dinamike ili je jednostavno prekinuti ni ne sudjelovati u toj dinamici e, što, je, što je tu bitno za razumjeti e, i zlatno dijete i crna ovca su duboko nesretni u ovom odnosu oni su duboko nesretni ovim ulogama jer pazite vi kada imate znači brata ili sestru vi želite ostvariti jedan dubok, kvalitetan odnos puno ljubavi s tom osobom. I ako je to vama onemogućeno ovakvom manipulacijom narcisoidnog roditelja, vi zapravo ćete biti duboko nesretni. Znači i zlatno dijete i crna ovca su zapravo duboko nesretni zato što ne mogu ostvariti ovaj odnos koji im zapravo pripada. Znači, to je de facto odnos koji je narcisoidni roditelj oteo od njih. Nadalje, zlatno dijete je ono dijete koje je podložnije manipulaciji. Znači, nije zlatno dijete ono, zlatno zato što je bolje, nego zato što je lakši plijen narsi roditelju ma kako strašno bilo govoriti znači o djeci kao plijenu ali znači razumite to znači zlatno dijete je lakše izmanipulirati i zato ga e, zato mu ili joj je pripisana ta uloga e, crna ovca će uvijek biti dijete koje e, je senzibilnije i zato i postaje crna ovcar. šta Senzibilno dijete na podsvjesnoj razini intenzivnije osjeti e, da nešto nije u redu. Naravno, to dijete ne zna e, definirati i pojasniti i verbalizirati i iskazati šta nije u redu. Međutim, ono osjeti da nešto nije u redu. I htjelo ne htjelo ono se pobuni i naravno da svaki pokušaj pobune kod narcisoidnog roditelja će e, prouzročiti apsolutno nezadovoljstvo, ljutnju, srđbu, ovisno znači o tome da li se radi o prikrivenom ili otvorenom narcisu i zato e, će narcisoidni roditelj pripisati tu negativnu ulogu tom djetetu. Jer fakat. Crna ovca je ono dijete koje je za narcisa mnogo, mnogo opasnije. Jer potencijalna opasnost crne ovce jest u tome da može sa iskustvom i sa godinama razviti onaj uvid da raskrinka narcisoidnog roditelja i raskrinka znači, cijelu toksičnost takve dinamike. Ono što je bitno za razumjeti jest da znači kako sam već rekla i zlatno dijete i crna ovca su duboko nesretni i sa ovim ulogama i u ovakvoj familijarnoj dinamici i dijete da bi preživjelo Uistinu da bi preživeli. Pazite vi koje ste dijete, vama ljubav roditelja je pitanje života i smrti, odnosno vi ako vas roditelj ne voli, vama je to strah koji se izjednačava sa strahom od smrti. Jer ako vas roditelj ne voli, on neće paziti na vas, neće brinuti na vas i ćete od gladi. Znači, to je tako dijete razmišlja. I E, e, oba djeteta se zbog toga e, bore između sebe za naklonost roditelja i čak kod iznimno toksičnih slučajeva e, se događa ona situacija da jedno dijete se podsvjesno nada da će ono drugo dijete prije nešto razljutiti tog narcisovnog roditelja kako bi kazna došla tom drugom djetetu a ne vama znači to je ono što je strašno I, i kao rezultat toga jest da djeca žive u stalnom stanju straha u stalnom stanju nesigurnosti jer vi se uvijek pitate šta će danas biti ja znam e, to se zapravo događalo i meni, ali to mi nerijetko ljudi govori i to je ono što je strašno kad vi pogledate to odraslim očima. E, to, e, recimo, meni se to događalo, ja znam, kad god bi išla doma, meni bi bio onako onaj, onaj grop u želucu, e, šta će danas biti? I onda se znalo događati, da dođem doma i ono kao sve je divno, krasno, super, svi su sretni i zadovoljni, a znalo se događati da... Dođem doma i doma je apsolutna katastrofa. Ali šta je poanta? Ni, ni, ni za apsolutno dobro, ni za apsolutno zlo zapravo ništa nije realno prouzročilo tu atmosferu, ništa nije realno prouzročilo tu situaciju. To je jednostavno samo bilo pitanje kako se roditelj osjeća taj dan šta zapravo je u znači njihovom umu se zbiva što je apsolutno iracionalno i nema veze zapravo sa, sa, sa realitetom posljedice odrastanja u ovako toksičnoj obitelji posljedice ove dinamike zlatno dijete Crna ovca jeste da E, m, djeca razviju iznimno, iznimno anksioznost Znači to kao odrasli postanu ljudi koji su anksiozni Koji su puni znači samokritike i puni su sumnje u sebe I zapravo budu e, nesigurni u sebe jako dugo vremena Sve do onog trenutka kada počnu raditi na, na sebi i, poš, i, za, I uvide da uistinu ono što se događalo nije njihova odgovornost E, šta sam vam htjela reći? E, mogu zaključiti zapravo da e, nije vaša odgovornost. Bili vi zlatno dijete, bili vi e, crna ovca, nije vaša odgovornost što vam je ovakva uloga nametnuta. Ono što je vaša odgovornost je da se oslobodite utjecaja tih uloga i da e, sagledate sebe realno i da, i da prihvatite sebe kakvi jeste i da svaki dan radite da postanete najbolja verzija sebe evo to je ono što vam ja želim postanite najbolja verzija sebe upoznajte sebe i volite sebe e, hvala vam što ste sa mnom hvala vam na vremenu hvala vam što me pratite e, pretplatite se na moj kanal uključite obavijesti E, ako imate komentara, pitanja, iskustva koje želite podijeliti da pa će, ostavite ih u komentarima. Možete mi se obratiti e-mailom. E, isto tako vas molim odslušajte reklame znam da su dosadne ali evo reklame malo doprinesu mom kućnom budžetu i ovaj, za to vam isto puno puno hvala ako vam treba e, znači e, dublja i intenzivnija pomoć možete me kontaktirati e, da vidimo da li je coaching nešto za vas u svakom slučaju ja vam želim Ugodan dan i svako dobro. Do sljedećeg razgovora stojite mi dobro, zdravo i veselo. Ćao!